Ljudi su na ovom planetu već skoro 200.000 godina i već su doživjeli ogromne promjene. Od našeg polaska iz Afrike uspjeli smo da koloniziramo svaki dio planeta, pa čak smo išli i do mjeseca. Beringov kopneni most, koji je nekada povezivao Aziju i Sjevernu Ameriku, potonuo je u ocean, pa se pitamo, ako čovječanstvo bude preživjelo sljedeći milijardu godina, koje će se sve događaji događati? Počevši već od 10.000 godina od danas u budućnosti, doći ćemo do problema koji se zove 10.000 problem, to je softver koji broji godine sa 4 decimale više neće moći brojati te godine. Ukoliko se nastavi globalizacija, ljudska genetika će se promijeniti, tako će se ljudska koža, boja očiju i kosa mijenjati i obuhvatit će čitavi svijet. 20.000 godina od danas, jezik kojim se sporazumijevamo će se u potpunosti promijeniti, te će ostati samo jedan mali dio današnjih riječi. Vrlo je moguće da nijedan svjetski jezik neće biti prepoznat do ovog datuma. 50.000 godina u budućnosti, Zemlja će ući u novo ledeno doba, bez obzira kako danas čujemo za globalno zagrijavanje. Nijagarini slapovi će gotovo erodirati i nestaće. Čak velika većina jezera u Sjedinjenim Američkim Državama i Kanadi će nestati. Također, na jedan dan će se dodati čitava sekunda vremena zbog vremena i kalendara. Za 100.000 godina od danas, zvijezde koje vidimo na nebu bit će skroz u drugom obliku i mjestu na noćnom nebu nego što su danas. I naravno, ukoliko bi počeli naseljavati Mars, oliko bi bilo potrebno godina da ga skroz stvorimo ugodnim za život kao na Zemlji. Za 250.000 godina od danas, Loihi vulkan će se dignuti iznad površine mora i stvorit će novi otok u Havajskom otočju. 500.000 godina od danas, Zemlju će najvjerojatnije pogoditi jedan meteor veličine onoga koji je prije 75 miliona godina pogodio i istrijebio dinosaure. Naravno, to će do tada biti moguće spriječiti ukoliko se tehnologija razvije u pravom smjeru. Također, Badlands National Park u Južnoj Dakoti će u potpunosti erodirati do ovog trenutka. Milijun godina u budućnosti Zemlja će vrlo vjerojatno doživjeti erupciju supervulkana koji će proizvesti više od 3200 kubičnih kilometara pepela, slično erupciji Toba koji se dogodilo prije 70.000 godina i koja je umalo izbrisala ljude iz povijesti. Do ovog trenutka će zvijezda Betelgeuse eksplodirati u supernovu koja će biti vidljiva čak i po danu. 2 miliona godina u budućnosti Grand Canyon će još više erodirati i pretvorit će se u veliku dolinu. Ukoliko je čovječanstvo do ovog trenutka naselilo drugi planet, ljudska rasa će evoluirati, skroz drukčije nego na Zemlji. Ove dvije vrste će se adaptirati na svoj planet i možda neće biti svjesna jedni drugih. Za 10 miliona godina od danas, Istočna Afrika će se odvojiti od matice u otok i nastaće novi ocean koji će ih razdvajati. Za 50 miliona godina od danas, Phobos, mjesec od Marsa, će se sudariti sa svojim rodnim planetom i još se ne zna hoće li poput meteora udariti u Mars ili će formirati prsten kao kod Saturna. Na Zemlji će se ostatak Afrike sudariti se Euroazijom i zatvoriti i izbrisati Mediteran zauvijek te stvoriti planinski masiv veći od Mount Everesta. Za 60 miliona godina kanadske Rocky planine će u potpunosti erodirati u nizinu. Za 80 miliona godina Havajsko otočje će potonuti ispod razine mora, a za 100 miliona godina Zemlju bi mogao pogoditi još jedan ogroman asteroid, naravno ukoliko ga ljudi ne bi spriječili opet. U ovom trenutku Saturnovi prstenovi više neće postojati. Za 240 miliona godina Zemlja će napraviti puni krug oko galaktičkog centra od današnje pozicije. A za 250 miliona godina zemljini kontinenti će se ponovno spojiti i stvorit će novo kopno koje će imati naziv Pangea Ultima. Za 400 do 500 miliona godina će se ponovno početi razbijati. Za 500 do 600 miliona godina ubojita gama zraka će pogoditi područje koje se nalazi na udaljenosti 6000 svjetlosnih godina od Zemlje. Ukoliko bude imalo bliže, razorit će zemaljski ozonski omotač i nastaće masovno izumiranje života na Zemlji. Za 600 miliona godina mjesec će se pomaknuti od Zemlje dovoljno daleko da više nećemo imati potpunu pomračinu. U ovom trenutku će se sunce povećati te će vrlo nepovoljno utjecati na Zemlju. Tektonske ploče će u ovom trenutku u potpunosti stati te će udio karbon dioksida u atmosferi dramatično narasti. Znanstvenici vjeruju da će u ovom trenutku na Zemlji biti izbrisano 99% života. Za 800 miliona godina razina ugljikova dioksida bit će tolika da fotosinteza više neće biti moguća i sav kompleksan život će umrijeti. I na kraju milijardu godina od danas Sunce će povećati svoju masu na 10% od današnjeg.
temperatura na Zemlji će se podignuti na preko 47 stupnjeva u prosjeku. Atmosfera će se pretvoriti u staklenik i svjetski oceani i sva voda na Zemlji će ispariti. Za milijardu godina, kao što vidimo, mnogo toga će se promijeniti. Ljudi će naseliti nove planete, Zemlja će prolaziti kroz ledena doba, erupcije vulkana i udare kometa, te će sunce s vremenom sve više rasti do trenutka kada će, kao što je stvorena, tako će Zemlja i umrijeti.